Moje ime je Suzana Mlinarić, ovdje smo u HAIX obući u Maloj Subotici i bavimo se proizvodnjom funkcionalne obuće. Dakle, do 2012. godine uopće više niti nije postojao sistem obrazovanja, odnosno škola i izučavanje u zanimanju obućar, tako da smo počeli već u 2011. godini zajedno sa Gospodarskom školom iz Čakovcu suradnju. Uspjeli smo ukupno preko 50 naučnika izučiti. Pozdrav, ja sam Marija Bakać, bila sam naučnik u HAIX-u. Trenutno radim u šivaoni uzoraka i dizajnirala sam vatrogasnu mušku čizmu za koju sam ujedno i dobila nagradu. Ja sam Lorena Žigmund, bila sam ovdje 3 godine u HAIX-u na praksi. Sada radim na tehničkoj dokumentaciji. Evo, mi se nalazimo u Gospodarskoj školi u Čakovcu. Zajedno s HAIX-om i tu naravno moram izreći veliku zahvalu tvrtki HAIX, gdje su oni ustupili svoje prostore kako bi praktičnu nastavu koja je trebala biti u školi obavljali upravo u poduzeću HAIX, dakle u realnom sektoru, na stvarnim situacijama, i to je suradnja koju bi preporučio svima.